Maškarane zabave su na vrhuncu. Jedna od nezaobilaznih je i ona u Novom Vinodolskom. Subotnje zabave u Novom ne propuštaju ove godine gospodarice zla. Svake subote, da. Od kad počne do kad završi. Koliko vam znači sve to? Jako puno. U biti cijelo selo diše za te maškare i ono, od naših starih do sad mi mladi dok to preuzimamo. I u biti cijelo selo od starih do mladih, svi smo za to. Koliko vas dođe svake subote ovdje? Koliko nas dođe, jel smijemo reći? Jako puno. Gospodarice zla tako su bile jedna od najvećih grupa, a s druge strane dosta manje bilo je snježnih kraljica. Mi predstavljamo zimu, snježne kraljice i sve što je vezano uz hladnoć. Jesmo, iz Novog smo i evo jedva smo dočekale maškare da se malo pokrenemo. Maškarane zabave pokrenuli su novljanski mesopustari koji su zaduženi za organizaciju, ali i dobru zabavu. Jedne subote je manje grupa, druge subote je više, ali iskreno ja sam zadovoljan, svako mi je do sad rekao da je bilo super, da se svi osjećali dobro, svima omogućimo koliko možemo, svaka grupa koja je došla rekli su nam da je okej. Stvarno ja iskreno osobno želim da je svima dobro, da se svi zabavimo i to je meni jedini cilj prije svega. U gosti su novljanskim mesopustarima ove subote stigle šmričke maškare, mesopustari kraljevica, omišljanski babani i babani omišalj. Nas ima jedno 40-ak, naša tradicija traje već 20-ak godina. Svake subote prolazimo djelić mjesta. I kako vam je u Novom? Pa evo, jako lijepo. Tek smo došli, ali jako lijepo se provodimo. Novi Vinodolski ipak ima tradiciju i vjerujemo da će zabava trajati do dugo u noć. Naši prijatelji iz Novog uvijek nas lijepo goste i uvijek se da zovu kod nas, dođu na naš doček gostiju. Ove godine je baš bilo kod nas, pa ja bih rekao, dosta dobro, s obzirom kako nas druge grupe hvale. Tako da, eto, čast nam je odazvati se ovakvim pozivima. Odlično, nije na prvi put, već smo treći put u Novome, tu nam je najljepše. Za to se živi, ove dvije godine su nam bile mučne, ali evo, konačno smo dočekali. Naravno i druga karnevalska grupa iz tog mjesta nije propustila zabavu. Babani omišalj su u Novom uzeli mali predah od priprema za riječki karneval. Iako priznaju, s pripremama su tek počeli. To je naš moto, kasno se sjetimo raditi, onda udaramo dva tjedna non stop i bude top. Uz gostujuće grupe dom su napunili i brojni ljubitelji maškaranih zabava. Mi smo grupa iz Novoga, domaći, tu smo svaku subotu, tu nam je najbolje. I mi smo grupa večeras pijano ili pijano. Večeras će pasti dom, sve ćemo zatvorit i napravit ćemo totalni kaos. Tako je. Svi dođite u Novi Vinodolski, najbolje maškare na Kvarneru. Za dobru maškaranu glazbu bila je zadužena grupa Insula, a najbolje maske prigodno su i nagrađene, uz uvjet da znaju što predstavljaju. Ajme, nemojte mi reći što predstavljamo, jer ne znamo ni mi. I dok su neke grupe imale problema s imenima, naša ekipa imala je problema, kako to obično biva na maškaranim zabavama, sa zadržavanjem mikrofona. Znači, ovako, daj mi jaj. Znači, ovako, moje ime je... Bore! A ću dobit što za popit kasnije? Ja sam taj. Ajde, daj, pitaj nas. Kako se osjećaš ovdje u Novome? Pa nama je ovdje u Novome fantastično. A evo, svaku subotu se maškaramo u nešto drugo, znači ovo najbolje maškare na Kvarneru, uvjerljivo. Ljudi je sve više i više, stvarno, ne može biti bolje, nema nigdje bolje. Pozvao bih ljude, znači cijele Primorsko-goranske županije šire, da dođu svaku subotu u Novi koliko god više mogu. Eto ljudi, čuli ste, samo u Novi dođite, Novi vam je najbolje na svijetu i to je to. Dobra je vijest da se maškarane zabave u Novom Vinodolskom nastavljaju. Mjesto radnje dom, vrijeme subota na večeri, svi ste pozvani.